civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno. Naravno da je najveći fokus bio na Zagrebu, pa onda i na Splitu. U Zagrebu se nije ni očekivalo zapravo da HDZ pobjedi ili uđe u drugi krug, prvo zbog lošeg kandidata, drugo što HDZ stvarno nema tu ni neku bazu. Što se tiče predizborne kampanje, naročito drugog kruga, pretpostavljam da svi znate barem jednu pjesmu Miroslava Škore. On zapravo u toj svojoj kampanji nije koristio ništa što već nije viđeno, pogotovo u Srbiji, Mađarskoj, Poljskoj, koja zapravo vrijedi kao nekakav, a nazovimo ga tako, rasadnik ili hub za te društvene pokrete, desne društvene pokrete, ali koji su prvenstveno verzirani, odnosno bazirani u vjerskom fundamentalizmu i vjerskom ekstremizmu što se tiče same Poljske. Naravno da je narativ bio, obzirom da je evo sada gradonačelnik grada Zagreba dobar dio svoje karijere proveo u civilnom sektoru, je bio taj da nema niti jedan dan radnog staža, da je cijeli civilni sektor su strani plaćenici od Soroša, njemačkih zaklada, Amerikanaca i sličnih. I naravno da civilni sektor živi na državnoj sisi, odnosno državnim jaslama. I to je u principu cijelo vrijeme se vodilo kroz kampanju i 9 dana prije drugog kruga izbora Škoro najavljuje da on za 2 dana izlazi sa ekskluzivom, sa brojkama o financiranju i dao je priliku Tomaševiću da on sam to prije pojasni. On je 2 dana kasnije izašao sa popisom 6 organizacija civilnog društva koje su, nazovimo, povezani sa Tomaševićem i Možemo, a oni su tu povezanost bazirali ili su prije radili u toj organizaciji ili su bili članovi ili osnivači. Čak su išli do toga da, na primjer, evo ja sad sudjelujem na panelu koji organizira Civil, kad tad ja sam taj koji je povezan sa Civilom, samim time Civil je problematična organizacija. Ono što su oni napravili, uzeli su financijska izvješća svih organizacija koje su javno dostupna od 2013. koja je zakonska obaveza, znači to je nešto što nije novo, nisu oni ništa iskopali i sve što su napravili su zbrojili ukupan prihod organizacije bez obzira na izvor i objavili screenshot Excel tablice. Idući dan taj popis je sa 6 organizacija narastao na 15. Idući dan je narastao na 28. Idući dan, tako da su oni kroz taj tjedan samo dodavali organizacije koje su našli na Google, uzeli izvješća, pozbrojili i sve stavili u istu priču, zapravo gurajući taj svoj narativ o stranim plaćenicima. Kako su organizacije na to reagirale, nije bilo nekakvog zajedničkog istupa ili koordinirane borbe protiv toga. Nekoliko organizacija je izašlo medijski sa svojim priopćenjima. Osobno mislim da je civilno društvo moglo, a nije iskoristiti tu priliku da komunicira svoj rad i svoje rezultate, jer je napokon došlo u fokus sam njihov rad. Mislim, naravno, mi smo u kampanji imali i lažne ankete koje su se predstavljale stvarima, sad sebe čujem. Bilo je lažnih anketa koje su se predstavljale reprezentativnima, bilo je telefonskih poziva građanima kao anketari gdje bi se zapravo bešalo protukandidate. Ne samo ovog jednog, nego i u prvom krugu sve ostale, što je na kraju, kad su se vidjela financijska izvješća kampanja, vidjelo zapravo da je to iz Škorinog tabora. Tako da mislim da se ovdje prvi put vidjelo da jedan kandidat radi protiv apsolutno svih, pa čak i onih koji su na njegovom političkom spektru. Ono što mislim da je tu najzanimljivije su novinari zapravo vidjeli i istražili je bila podrška španjolske organizacije koja se zove Citizen Go, koja ima
podružnice. Evo vidio sam baš neki dan da zapošljavaju koordinatora za Europu, koja je stranica za u principu ne ankete, nego peticije, tako je. Peticije gdje oni zapravo skupljaju mailove i onda šalju zapravo propagandne materijale za ili protiv određenih kandidata, pa i vrlo se mobiliziraju. Vidjeli smo sad kad je u Europskom parlamentu bio izglasavan rezolucija o seksualnim i zdravstvenim pravima žena, koje je Fred Matić bio raporter, da su vrlo, vrlo aktivni, a za tu organizaciju zna se, Arte, njemačko-francuski kanal, je otkrio da su financirani od strane Rusa. To je primjera radi naših lokalnih izbora, sad to možda da stavim malo u širi kontekst. U Hrvatskoj je dosta jak utjecaj već spomenutih vjerskih ekstremista, vjerskih fundamentalista, koji jesu dio europske mreže, pa rekao bi čak i globalne mreže pokušaja utjecaja na javne politike, pokušaja promjene javnog mijenja, naravno s ciljem smanjenja prava, naročito diskriminiranih skupina, zabrana pobačaja, LGBT prava i slično, gdje se otkrilo da su i financirani i od Amerikanaca i od Rusa. Znači tu je zapravo zajednički cilj imaju. Moja je neka procjena da to Amerikanci rade. Amerikanci to prvenstveno njihovi američki evangelici financiraju, tako da zapravo oni na neki način tu izvoze svoju radikalnu ideologiju, dok s druge strane moja procjena da je ruski interes tu, on jest vjerski ortodoksni ekstremni, a s druge strane tu je interes zapravo raditi nered po zemljama Europe, naravno i Europske unije i zemalja koji nisu u Europskoj uniji, gdje mislim da pružaju dodatnu podršku tim organizacijama u zemljama koje su u procesu priključenja EU. Bilo u pregovorima ili ne, vidimo da stvaraju, reći to tako, alternativno civilno društvo. Vidimo bezbroj udruga se osnivaju, nekad su to novi ljudi, nekad su to izmješani ljudi, sigurno to vidite i u Makedoniji. Civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno.